Danas su u gradskom vrtu nogometaši Osijeka na veliku radost svojih navijača odigrali odličnu utakmicu, potpuno nadigrali svoje suparnike, nogometaše Rijeke i na kraju slavili pobjedu od 2:0. Borbeno, nadahnuto i lijepo za oko, najkraća je ocjena današnjeg nastupa bijeloplavih. Zatvoreno defanzivno, tek s ponekom kontrom, bila je slika gostiju s Kantride. U prvom dijelu, premda dominiraju terenom, Osječani ne uspijevaju pronaći put do mreže riječkog vratara. U 40. minuti gosti opasno prijete. Na samom početku drugog dijela, bijeloplavi ipak lome obranu Riječana. 48. minuta, Dragan Vukoja 1:0. U 53. minuti, nakon grubog prekršaja, vrlo dobri sudac Stipković morao je Pavličića poslati u slačionicu. U 58. minuti u prilici je Labak. Nešto kasnije, udarac Katića, Žganjer odlično brani. Igračka postava trenera Ive Šuška ne posustaje. Petrović, Delevski, Rupnik. No, u 84. minuti Miro Katić i 2:0. Bila je to ujedno i točka na današnju zasluženu pobjedu Osijeka.